Kakav je osjećaj prošetati Vipsalonom? Pa lijepo je, ali ono... Volim to da praviti malo i privatno ovako. Okej. Okay. Ali lijepo. Da li bi bilo lijepo da, recimo, kod nas ima negdje takav stadion? A. Zagreb, Rijeka možda. A živi bili pa vidjeli, da. Iako ono, neš, mislim, stajno, ovo je isto... Ja sam malo against modern football, kako da kažem. Ovo se sve svodi ono na brendiranje, ono na turizam i tako dalje, tako da ne znam, eto. Imam mixed emotions about that, yeah.